Zadruga Sektor 7 najavila je kako će uvesti autobusni prijevoz za svoje članove na relaciji Kumrovec-Zagreb i na taj način poboljšati im kvalitetu života, što stoji i u opisu same zadruge. No predsjednik Udruge hrvatskih autobusnih javnolinijskih prijevoznika Hrvoje Meštrović upozorava građane na oprez. S obzirom da se radi o dugogodišnjoj problematici koju imamo, ne samo mi tu u Pušći, nego se veže na ovaj sjeverno-zapadni prsten od, pa ajmo reći, dve županije, čak Krapinsko-zagorska županija i Zagrebačka županija. Jedna boljna točka je taj, ajmo reći, javni linijski prijevoz. Uglavnom, mi smo po zakonu iskoristili to pravo da pomognemo svim ljudima, ne samo našem stanovništvu, nego općenito svim ljudima u cijelom svijetu. Po meni to je nemoguće, znači to nije ništa u skladu sa zakonom. Mislim da se radi o jednoj velikoj obmani, odnosno, ne znam, možda su teže riječi, ali bilo bi jako loše kada bi ljudi nasjeli na ovakve inicijative jer nisu u skladu sa zakonom i zapravo mogu samo štetu napraviti. I dok upravitelj zadruge ističe kako se radi o neprofitnoj organizaciji koja će prevoziti svoje članove, Hrvoje Meštrović napominje kako za prijevoz putnika treba imati dozvolu. U ovom trenutku htio i spomenuti jednu drugu stvar, da smo mi neprofitna organizacija. Znači, mi ne radimo tu i nismo usmjereni na dobit, nego čisto samo održivost da možemo članovima i našim trećim fizičkim osobama koji podržavaju rad zadruge pomoći u tom dijelu. I kao takva, ta zadruga jednako mora poštivati zakone Republike Hrvatske kao što i svi ostali u Hrvatskoj. Znači, ono što da bi neko obavljao javni prijevoz putnika, da bi prodavao karte ili članarine ili što kako to hoće nazvat, on mora imati dozvolu za to. Znači, mora imati postavljati neke propise, mora u konačnosti imati prijavljene vozače, prometnika. Znači, ima hrpu propisa koje se moraju poštivati da bi taj prijevoz bio funkcionalan, siguran, točan i sve ono što putnici očekaju. Za sada, kako neslužbeno doznajemo, prijevoz od strane zadruge Sektor 7 trebao bi krenuti sa 1. rujnom ove godine. Općina Dubravica uredila je šumski put koji spaja naselja Rozgu i Bobovec Rozganski. Cilj je umrežiti cijelo ovo naše područje gdje je pretežito su vinogradi, dakle poljoprivredni dio, tako da htjeli bi povezati cestama, dakle stvoriti svu infrastrukturu. U velikom dijelu smo ovdje izveli čak i vodovodnu mrežu, tako da priprema je napravljena za jedan spojni dio ceste, dakle tu bi se spojile dvije ceste, jedna je vinski put, druga je vinogradski put. Napravljeni su zemljani radovi i nasip kamenim materijalom, ali obzirom da je to šumski put, prije asfaltiranja 500 metara duge dionice treba pričekati da se podloga slegne. Gdje ćemo onda jednostavno otvoriti prilaz ovome dijelu koji nekako najviše bi mogao biti turistički zanimljiv. Dakle, otvorit ćemo ga sa svih strana, dakle, imat ćemo nekoliko cesta koje vode do tog područja. Već ima mnogo zainteresiranih koji žele ponuditi turističke sadržaje. Imamo tu nekoliko OPG-aca koji se žele zapravo i baviti turizmom, žele imati ovdje neka kuća za odmor i evo tu ćemo naravno im u svakom smislu i pomoći, bilo savjetom, bilo uputom prema određenim fondovima, ako treba i sufinancirati konzultantske usluge, ali samo zapravo cilj nam je da dovedemo ovo u funkciju koja je zapravo prvotno i bila zamišljena. Asfaltiranje ove dionice očekuje se krajem ove ili početkom iduće godine. Grad Zaprešić potpisao je ugovor sa tvrtkom GT Trade iz Splita za izgradnju nove plohe za odlaganje otpada na odlagalištu neopasnog otpada Novi Dvori. Radi se o projektu vrijednom oko 8,6 milijuna kuna, od čega Fond za zaštitu okoliša financira 35% iznosa, a Grad Zaprešić i općine korisnice ostatak iznosa. Generalno rješenje teme zbrinjavanja otpada je vezano uz Grad Zagreb i Zagreb županiju. Ona je trenutno neriješeno i u tom trenutku grad Zaprešić je iskoristio priliku te je u proteklom vremenu, a zahvaljujem prije svega i gradske upravi na svim dokumentima o izdavanju nove građevinske dozvole, o dobivenom zemljištu države vrijednom oko 7 milijuna kuna, gdje do našeg postojećeg odlagališta komunalnog otpada
imamo plohu kojom počinje izgradnje nove. Vrijednost projekta je 8,6 miliona kuna. Važno je za napomenuti kako izgradnjom nove plohe za odlaganje neće doći do značajnog povećanja cijene odvoza otpada. I izgradnjom ovog novoga objekta, odnosno novog odlagališta, garantiramo da se bitno neće mijenjati cijene odvoza komunalnog otpada za naše građane, što je jako bitno. Nova ploha za odlaganje bit će u upotrebi do otvaranja regionalnog centra za gospodarenje otpadom, koji prema procjenama neće s radom započeti prije 2025. godine. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić obišao je Dom zdravlja u Vrbovcu nakon što je u njega uloženo preko 750 tisuća kuna u nabavu RTG uređaja i uređenju prostora. Ove godine smo prije svega nabavili jedan rengenski uređaj i prostor za smještaj tog uređaja, čija je ukupna investicija negdje oko ili preko 750 tisuća kuna, čime, a čut ćete i od ravnatelja Doma zdravlja, radiologija u ispostavi Vrbovec je na izuzetno visokom nivou i kažu, evo, kroz neko dogledno vrijeme u taj segment zdravstva nećemo morati ulagati. Zamjenik gradonačelnika Vrbovca se zahvalio županiji na ulaganjima u njihov grad, te se nada da se novi uređaj neće trebati puno koristiti. Nadam se da će uređaj što manje raditi, da neće imati puno radnih sati, to znači da smo zdravi, jel, da nećemo biti jako bolesni, ali za sve koji će imati potrebu, uređaj je tu. Radiologije diljem Zagrebačke županije su informatički povezane, tako da radiolog ne mora biti fizički prisutan da bi očitao nalaz. Međutim, problem je i dalje u nedostatku radiologa u Hrvatskoj. Ja vam moram nažalost reći da u ovom trenutku u dvije ispostave Zagrebačke županije nemamo radiologa. I to će biti u budućnosti vrlo veliki problem. Da bi doskočila problemu nedostatka kadra, Zagrebačka županija osigurala je sredstva za 9 specijalizacija, i to 3 iz pedijatrije, 3 iz ginekologije, 2 iz radiologije i 1 iz fizikalne terapije. U ispostavi Doma zdravlja Zagrebačke županije u Zaprešiću, pedijatrijska ambulanta ima posebnu čekaonicu za zdravu te posebnu čekaonicu za bolesnu djecu. No u zdravstvenom centru Sjever Zaprešić, prema komentarima građana, tome nije slučaj, te većina njih smatra da bi se trebalo urediti posebna čekaonica, pogotovo u ovo vrijeme pandemije koronavirusa. Pa mislim da bi trebalo definitivno. Nije isto doći sa zdravim djetetom među bolesne i kad su odvojene čekaone. Po ljetu ovoga, pošto ja isto nemam toliko klimu tak u autu, onda moram čekati u auto i to nije baš u redu. Ja sam rodio dijete u vrtić i tam se sva djeca igraju zajedno, tako da nema smisla da se sad tu napravi jedno i drugo. Tako da. A bi trebalo biti, da, radi djece. Jer su to koji su bolesni pa moraju roditelji doći tamo i to. I dok u zdravstvenom centru Sjever postoji prostor izolacije za bolesnu djecu, kako je propisano pravilnikom o minimalnim uvjetima u pogledu prostora radnika i medicinsko-tehničke opreme za obavljanje zdravstvene djelatnosti, ne radi se o istoj stvari. Koliko se sjećam, dakle, pravilnik o minimalno prostorno-tehničkim uvjetima kaže da mora postojati izolacija za bolesnu djecu i čekaonice za zdravu djecu. Dakle, ne smiju se istovremeno miješati bolesna i zdrava djeca. Ravnatelj je najavio i obilazak zdravstvenog centra Sjever kako bi se sam uvjerio u postojeću situaciju i kako bi se pokušalo pronaći rješenje. Kad odem fizički na teren i kad vidim situaciju, ja ću vrlo brzo naći sa gradonačelnikom gospodinom Turkom rješenje za tu pedijatrijsku ambulantu i budite bez brige da djeca u Zaprešiću neće biti ni na koji način oštećena. No ako se u ovome slučaju dogodio propust, radi se o propustu Komisije Ministarstva zdravstva koja izlazi na teren u kontrolu prostora te izdaje nužnu dozvolu za rad. Za kraj napomenuo ravnatelj Večeslav Bergman. Na prošlotjednom gradskom vijeću grada Zaprešića gradonačelnik Željko Turk najavio je investiranje u uređenje najstarijeg gradskog trga, trga žrtava fašizma. Pitali smo zato građane što misle o uređenju i kakav izgled trg žrtava fašizma zaslužuje.
Nikad nije dovoljno zelenila ili klupa da se ljudi sjednu, da se odmore, neki su invalidi pa moraju hodati. Možda više zelenila, jer je premalo zelenila, možda koje drvce još posadite i tako. Da bude više klupa, da bude uređenje ovo drveće. Ja ne bi fontane, ali nešto od cvijeća, onako, možda neke spomenike. Građani su se složili da je Trgu žrtava fašizma potrebna obnova. Što se odnosa gradskih vlasti prema trgu tiče, Turk je otkrio na čemu se trenutno radi. Ono što je sada zacrtano jeste da se u toku ovoga polugodišta izgradi projektna dokumentacija za njegovo uređenje i renoviranje kao takovo. Jasno, ovisno o tome kako će nam gospodarstvo ići u drugom dijelu godine, kako će nam se puniti proračun, i ovaj gradski trg trebao bi u nekom dogledno vrijeme doći na red, da li je to kraj godine ili početak sljedeće, ali i on ide i priprema se za uređenje. Cijeli proces od nabavke dokumentacije do konačnog uređenja ovisi o tijeku epidemiološke situacije, ali najstariji gradski trg posvećen žrtvama Drugog svjetskog rata svakako čekaju moderniji dani. Na sjednici gradskog vijeća u Svetoj Nedjelji najviše rasprave se vodilo oko zaduživanja grada za sufinanciranje projekta gradnje osnovne škole Strmec. Škola će se graditi u nekoliko faza, a grad je za projekt planirao podignuti kredit od 30 milijuna kuna. U toj školi koja je predviđena gradnja, znači u dvije faze. Prva faza da se mogu uopće sada đaci koji pohađaju trenutno školu tamo preseliti, a druga faza da se omogući i do 8. razreda plus dvorana, i treća koja je potencijalna faza, ukoliko nam usfali koja učionica, da možemo još nadograditi. Druga važna točka bilo je izglasavanje prvog rebalansa gradskog proračuna u ovoj godini. Pa znači, mi sad radimo rebalans, moram priznati da naravno pogođeni sa COVID situacijom i sa svim ostalim stavkama koje jesu u proračunu, naravno da mi imamo smanjenje rashoda. Evo, čak i danas na sjednici Sabora mi je ministar Marić direktno odgovorio da bi on čak radio jače rashode kad bi mogao kod državnog proračuna. Mi ćemo raditi ovdje tu postepeno, vidit ćemo naravno kako će se proračun puniti i kroz naravno jesen, jer iskreno ne radujem se jeseni, ali daj Bože da se varam. Gradonačelnik je najavio izmjene trasa javnog gradskog prijevoza sukladno za dobivenim prijedlozima i primjedbama građana. Velikim zalaganjem općinske načelnice Anđele Crikveni tijekom cijelog svog mandata napokon su krenuli radovi na projektu dogradnje osnovne škole Pušća. Evo ga, ja sam veoma zadovoljna i pa i ponosna na to da smo uspjeli to napraviti, jer koliko znamo, koliko je bilo i prijepora i za izgradnju te škole. Radovi su u punom tijeku, želimo što prije napraviti da djeca mogu u 9. mjesecu koristiti i sportsku dvoranu. Projekt je podijeljen u dvije faze s prioritetom završetka dogradnje sportske dvorane u sklopu prve faze. Prva faza, znači, krenulo je sa hodnikom, sa krovom, proširenje dvorane i sa sjedalima, i to je prva faza koja mora biti gotova da bi mogla djeca koristiti ako ne bude korone. Ako budu došla u školu, da bi mogla koristiti jedan dio sportske dvorane, da mogu svoje satove odraditi u sportskoj dvorani. Ovo je još jedan projekt koji će podići razinu života u općini, a sigurno i utjecati na daljnji priljev novih stanovnika u općinu. Ja mogu s ponosom reći da imamo oko 300 djece u našoj školi, i moram reći da sve više imamo upita sada za strane ljude iz drugih gradova, i to da traže kod nas komad zemlje ili bilo kakve kuće, a posebno nas veseli da ta obitelj dolazi sa dvoje ili troje djece. Vrijednost projekta iznosi 12 milijuna kuna, a rok dovršetka cijelog projekta je 16 mjeseci. Dječji vrtić Videk zaprimio je 112 zahtjeva za upis u nastavnu godinu 2020-2021 koje zbog raznih razloga nisu bili u mogućnosti sve upisati.
No ipak rješenje za ovaj problem pronašli su u područnoj školi Laduč. Načelnik i tajnik općine Brdovec su zajedno sa osnovnom školom Prigorje, to jest Ivana Brlić-Mažuranić i gospodinom direktorom, dogovorili iznajmljivanje još jednog prostora u školi Laduč. To je kao takozvana predviđena kao mala sportska dvoranica, dobro unutra nije bilo ni opreme ni ništa a to je 46 kvadratnih metara i školski odbor je donio odluku da možemo koristiti i taj prostor u Laduču. E, nakon toga se komisija i povjerenstvo za upis djece u vrtiću imao sasvim drugu sliku i zahvaljujući tome mi danas na listi čekanja nemamo ni jednog djeteta koji nije imao uvjete za upis u Brdovec. Objekt u Laduču pohađat će 65 djece, a ukupno će ih dječji vrtić Videk pohađati 337, što je za 34 više nego u prethodnoj godini. Iako je općina Pušća u planu za ovu godinu imala asfaltiranje Dubrovačke ceste Vidikovca i ceste u Stanišavkovom Jareku, samo na Potonjoj će se sada sa sigurnošću krenuti sa radovima. Razlog tome je pandemija koronavirusa koja je u velikoj mjeri utjecala na smanjenje punjenja proračuna općine. Kao što znate, u svim općinama, ne samo općini Pušća, pad prihoda je puno manji ove godine, a znamo da je razlog korona. Mi smo ipak krenuli u investicije naših cesta i dugo očekivana cesta u Stanišakovom Jareku je sada na redu i mi vjerujemo da će krenuti već koncem ovog mjeseca sanacija i asfaltiranje te ceste. Kako ove godine za osnovnoškolce neće biti osigurane besplatne radne bilježnice, načelnica je donijela odluku o njihovome sufinanciranju od strane općine. Ja kao načelnica sam donijela odluku da ćemo sufinancirati djeci od 1. do 4. razreda radne bilježnice sa 200 kuna, a od 5. do 8. razreda s 300 kuna. Što se tiče djece predškolskog uzrasta, ona su sva pronašla svoje mjesto u vrtićima na području općine. Sva djeca su upisana kod nas u vrtiću. Kao što znate, mi imamo dva vrtića. Imamo vrtić sa 100 djece i vrtić za djecu s poteškoćama gdje ima negdje oko 15 djece. Sva djeca su za sad upisana i vjerujemo da će biti za sve mjesta. Općina također i dalje sufinancira vrtiće za prvo dvoje djece, dok je za treće dijete vrtić besplatan. Zbog epidemiološke situacije, udruga Trilikom predstavila je rezultate ovogodišnjeg ocjenjivanja vina i podijelila odličja u užem krugu ljudi. Samo smo pozvali ljude koji su dali vino na ocjenjivanju da ipak da im damo neki dignitet. Malo nas korona sada sve bacila u rikverc, ali hrabri smo i mi ćemo izdržati i da to prevladamo tu situaciju i idemo u nove pobjede. Za šampiona među mladim vinima proglašen je Chardonnay iz 2019. OPG-a Žnidarić. Godina 2019. je bila izrazito plodna, kvalitetna su bila vina, kvalitetne su bile norme, tako da evo, sama ova diploma daje znak da je vino kvalitetno, da se u ovom našem kraju Zaprešićko mogu popiti kvalitetna vina i mogu reći i vrhunska. Ukupni šampion ocjenjivanja postao je predsjednik udruge sa svojom nagrađivanom ledenom berbom Leona. Sa tim vinom se me dosta isto osvojil na i drugim natjecanjima, isto velike zlatne medalje, zlatne i šampionske. OPG Đurinske, od kad smo zasadili prvi vinograd 2005. godine, evo, poluče super, odlične rezultate na raznim izložbama vina. Specijalizirali smo se dosta na tramincu i graševine kaj se tiče tih kasnijih berbi. Među 41 pristiglim uzorkom bilo je 6 brončanih odličja, 14 srebrnih, 20 zlatnih i jedno veliko zlato predsjednika udruge.